Lijep pozdrav i dobrodošli na kratku rekapitulaciju 9. kola pojedinačnog prvenstva Hrvatske za muškarce. Nažalost imali smo nekih tehničkih problema oko prijenosa uživo, pa nažalost nije uspio, tako da ovo kolo bit će samo rekapitulacija. Krenit ćemo sa partijom Stević Palac, partija koja je najbrže završila, ništa se tu nije dogodilo, E4, E5, skakač F3, skakač F6, igra 4 skakača, sve je već poznato i tu je sklopljen remi, tako da nas partija previše ne zanima, ali druge su bile vrlo zanimljive. Jedan borbeni rem između Zdenka Kožula i Ognjena Jovanića, praktički jedan direktan okršaj za medalju. D4, D5, C4, C6, skakač F3, skakač F6, skakač C3, A6, varijanta u Slavenci s A6 nekad vrlo popularna, C5, lovac F5, dama B3, top A7. Crni nema ništa protiv, čak i da zabetonira ovog topa na A7, dokle god ima ovako solidnu strukturu i već duže vremena se ništa neće dramatično događati što se tiče promjene pješačke strukture i obje strane će prvo morati dovršiti razvoj. Lovac F4, skakač BD7, H3 osigurava lovca jer na E3 bi morao razmišljati o potezu skakač H5, H3, E6, E3, H6 isto tako i crni. Lovac E2, lovac E7, rokada. Sad je tu bijelo na malom raskrižju, on ima mnoštvo poteza. Najlogičniji plan igre bi bio odigrati B4, A4, B5, prema tome mora damu prvo pomaknuti sa polja B3. Na A3 će smetati A pješaku, tako da dama treba ići nazad. Kožul igra potez top FC1, po meni najlogičniji potez. Želi dama D1 i B4, A4, B5. Top E8, dama D1, međutim Jovanić ovdje vrlo dobro reagira, crni isto mu tako mora nešto raditi i crni mora težiti sa provedbom E5. Trenutno to izgleda nemoguće, ali za par poteza će postati jasno da je moguće. SE4, SE4, LE4, B4 i sad lovac F3 isto tako dobar potez, sve s idejom provedbe E5. Na lovac F6 crni bi trebao razmišljati o potezu skakač E5 i njemu se to ne sviđa, on daje ovog lovca, ne bi li bio siguran da E5 ide i sad je E5 neobranjivo dolazi. To B1, E5, ED4, ako bi tu bijeli, ako ne bi popustio na E5 već odigrao nekakav LG3 ili LH2, onda za očekivati je da bi crni uzeo na D4 i probao odmah stvoriti pritisak na pješaka D4 sa skakač F8, s idejom skakač E6, lovac G4, skakač E6, lovac E6 je zapravo ono točno što crni želi uzeti ovog lovca, tako da bi bijeli vjerojatno trebao nekakav top C2 ili top B2 da na skakač E6 ima top D2, međutim onda skakač G5 pa skakač E4 i tu se vidi da crni ima dovoljnu kontra igru. Tako da je bijeli odmah uzeo na E5, crni uzima LE5, LE5, SE5, lovac E2 jer ako bijeli želi na nešto igrati onda mora ostaviti bar koju laku figuru i dama H4. Sad ovdje bijeli ima izbor, može dama D4 mijenja dame, a može i dama C2 sa idejom top D1, top D4. Možda je to bilo malo bolje, ali Zdenko se odlučio za izmjenu dama. Mislim da je ta pozicija više manje podjednaka nakon SG6, crni želi skakača prebaciti na E6, da napada E4. Bijeli igra top E1 i zapravo na neki način to spriječava. Na SF4 bi vjerovatno igrao lovac G4 i na SF6 crni ne prijeti ništa, već i bijeli ima vremena da se udupla po E liniji i onda ovaj skakač postaje slab zapravo i bijeli prijeti odmah uzeti pješaka. Tako da crni prvo popravlja svog topa, konačno sa A7 ga postavlja na bolje polje A8.
lovac G4, kralj F8. Zapravo tu se vidi nekakva opasnost u poziciji crnoga, to je da u slučaju izmjene oba topa ovaj lovac sa G4 dolazi na C8 i onda pada cijelo krilo. Tako da crni je, sad bijeli igra G3 ograničava ovog skakača, crni uzima i skakač E7. Izgleda da ipak bijeli nešto postigao jer ovaj skakač ne može doći na E6. Međutim ovdje crni ima jednu nezgodnu prijetnju, a to je A5. I bijeli je već sad zapravo pogriješio sa potezom H4. Trebalo je igrati A4. Da na A5 bijeli može igrati B5, međutim ni ovo mu ne garantira prednost jer nakon A4 ako želi promovirati lovac D7, A3, C6, BC, BC i A2, topa 1, crni stiže stopa 7. Tako da i crni će polako privući kralja pješaku i remizirati. Tako da ovdje bijeli nema ništa, pozicija je jednaka. Zdenko međutim igra H4 i nakon A5 sad je već mali problem. Ovaj top se aktivira i bijeli pješaci su slabiji nego što su crni. BA5, top A5, top P2 isto neprecizno, iako možda je već pozicija malo nezgodna za igru. Ako lovac D7, top A2, top B1, sad crni može top A7, tako da to ničemu ne vodi. Top E2 je igrano, top A4, čak je ovdje bilo i zanimljivo F5, pa na potez lovcem top A4 sada. Vidjet ćemo zašto. Nakon top A4 kožul igra LD7 i na top D4 igra top B2 i sad će uzeti na B7. I zapravo ovdje dolazimo do kritičnog trenutka nakon G5, HG i top B7. Crni je krenuo na krivog pješaka želeći reducirati materijal, ali kako će on ostati s pješakom više, to mu baš nije u interesu. Igrano je top A4, ali mislim da je bolje bilo top C4 sa uzimanjem na C5. Ako bijeli napadne na C6 ne postiže ništa jer nakon top C5 je pješak branjen. Bijeli može probati sa A4 sa idejom na top A4 da sad uzme pješaka, ali crni uzima na C5 i zaustavlja A pješaka i ostaje sa dva vezana pješaka i tu bi crni imao puno veće šanse nego u partiji, jer u partiji je zapravo, iako je ostao također s pješakom više, nije zapravo imao neke realne šanse na pobjedu. Top A4, top B6, top A2, LC6, top C2, lovac D7, top C5. Crni ima pješaka više, ali pokazat će se da ovaj skakač ne može toliko dobro ući u igru i da je lovac ovdje dobar i da je premalo materijala na ploči za išta više. Kralj F1, top C7, top D6, top C2, kralj E1, kralj G7, kralj F1 nazad, bijeli samo čeka, top C5, kralj E2, skakač G8, F4, GF, GF, skakač F6, kralj E3, sad imamo tu nekakve poteze, crni pokušava nešto, ali ništa zapravo konkretno se ne događa. Evo ovdje bijeli ne smije uzeti na D5 radi SS7. Sad je na neki način crni uspio postići da je isprovocirao F5, međutim ni to mu ne donosi ništa. Topovska završnica je uvijek lagani remi i zapravo glavni problem je pozicije što nema način da poboljša svog kralja, sve dok je kralj na G7 njegove šanse na pobjedu su minimalne. Taj bi kralj trebao doći ili na E7 ili na G5 gdje bi bio puno aktivniji, ali to jednostavno ne može jer mora stalno braniti skakača na F6, a skakač sa F6 stalno mora braniti pješaka na D5. Još je par poteza pokušavao tu crni nešto, ali sad kad je lovac došao na F3 bijeli još lakše drži jer ovaj na D5 pada forsirano i tu su uskoro oba igrača sklopili remi. Zanimljiva i kvalitetna partija, na kraju remi zaslužen.
Još jedna poučna partija je bila između Ante Šarića i Jadranka Plenče i sve do samog kraja jedan i drugi su igrali vrlo dobro, ali onda je Jadri popustila koncentracija. D4, D5, C4, E6, SF3, SF6, SC3, LS7, LG5, Damin Gambit, najklasičniji mogući sistem, SBD7, E3, H6, LH4, rokada, top C1, C6, LD3, ovo je već sve igrano puno puta, top C8, dama E2, jedan i drugi slijede prvu liniju, najčešće igrano sve do sada. Ovdje su obično bijeli igrali skakač A4 sa idejom da na C5 igraju lovac A6 i nakon izmjene ova dama stvara neke prijetnje, visi trenutno A7 i dama B6 nije moguće jer skakač kontrolira to polje i to je jedna od poanti skakač A4, isto tako i ne mijenja figure. Ako bi crni želio biti pametan pa probati ubaciti dama A5 s idejom na B3, C5, onda je tu problem lovac F6 i nakon uzimanja skakač dolazi na C5 i više C5 neće biti moguće apsolutno nikad. Crni može uzeti pješaka, ali ovakav neki tip pozicije je vrlo opasan za njega i bijeli će početi vraćati ove pješake sa kamatama. Tako da je vjerojatno najbolje C5, LA6 i ta pozicija. Bijeli igra SC4, ali to nekako mislim da nije kritično jer se previše figura mijenja. C5 novost, mada najlogičniji potez. Dosad su igrali SC4 što isto možda ima smisla, ali meni se više sviđa C5 odmah. Sad je gotovo su sve figure, sve lake figure osim skakača su promijenjene i crni ima dama B6. I sad ako bijeli uzme, onda ovaj pješak ide prema centru, brani C5 i otvara se A linija, tako da to nije opcija. Bijeli vraća damu na C4, isto tako spriječava CD4 jer visi top na C8, SD7, D5. Bijeli ima stratešku ideju da nakon ED5 dama D5 igra na slabo polje C4 i malo na isto tako i na pješaka C5. Ovdje je možda crni požurio s izmjenom dama. Vjerojatno je bolje bilo top D8 sa prijetnjama nekog otkrivenog udara skakač F6 i sa mogućnošću da nakon dama F6 ili dama A6 crna dama malo počne napadati ove pješake. Crni igra odmah dama C6 i čini mi se da je to baš ono što bijeli želi. Nakon ove izmjene bijeli sad ima jakog topa na D5 i sve mu figure stoje dobro, ovaj skakač sa F3 dolazi na C4. Top C7 crni mora u pasivu, SD2, top C8, SC4, SB6, ali eto i crni je postigao neki uspjeh, promijenit će skakače i nada se da će topovsko izdržati unatoč jednom slabom pješaku, smatra da je to dovoljno da održi objektivno i trebalo bi biti. Top D2, SC4, top C4, top C6, mislim da dobro nalazi ovdje šansu da proba napast ta pješaka. Kralj F1, top A6, B3, ovo je sve bijeli već isplanirao, ali sad top A3 i plan je gurat pješaka do A4 i stvoriti slabost kod bijelog. Jer crni mora stvoriti kontru, ne može samo čekati. Kralj E2, A5, top B2, A4, top C1, kralj F8, kralj D3, evo bijeli postiže to da popravlja položaj kralja, kralj na C4 mu stoji idealno, AB3, AB3, top A5, do sada jedan drugi su zapravo igrali vrlo dobro ovaj dio partije. Bijeli želi mijenjati topove s top D2, crni ne želi to, on želi imati kontra igru na bijelog kralja, sad je jedan put ponovio bijeli i top BC2, top B1. Bijeli konačno aktivira jednog topa i ulazi na 7. red. A crni za to vrijeme je napao B3 i uzet će ga. Top B7, kralj E6, kralj C5. Crni konačno uzima ovog i sad se ne mora bojati nekakvih topovskih završnica. Sad mu je glavni cilj promijeniti jednog topa i onda bi trebao 4 na 3 na jednom krilu održati bez većih problema.
top c4, ali bijeli to ne želi, bijeli ima matnih motiva zbog položaja crnog kralja, prije top e4, top f4 i uzet na f7. Crni igra g5, kontrolira točku f4. Iako slabi ovog pješaka na h6, zapravo taj pješak može odmah past nakon to b6 kralj e7, to nije toliko bitno. Bitno je da kralj ostane siguran, jer ako bijeli uzme tog pješaka, crni će imati dovoljnu kontra igru. Može odmah krenuti sa top c3 i nakon izmjene ovog topova bijeli će izgubiti neko vrijeme da pojede ovog pješaka b ili c koji god nastane i onda zapravo b, ali za to vrijeme će crni uzeti jednog od ova tri pješaka, ako ne i dva od ta pješaka, tako da će to izdržat će tu poziciju 3 na 2 bez većih problema. Bijeli ne uzima na h6, već igra kralj d5, želi top c7, top b7 i sad dobar potez top c3. Glavna poanta je na top c3 crni ima šah top d1 među potez i konačno ulazi u tu topovsku 4 na 3, toliko željeno. Tako je bilo, bijeli uzeo jer nema zapravo ništa bolje. Ako uzme na b4, pozicija je odmah remi jer padaju ovi pješaci. Top e4 šah ne vodi ničemu nakon kralj f8 i bijeli kralj je također slab, sad su i top d1 prijetnje i b3, tako da tu bijeli ništa ne postiže. Bijeli je znači uzeo na c3, top d1, kralj c4, bc3, top kralj c3 mora jer top h6, c2 bi bilo samoubojstvo. Kralj c3, tu sam mislio da će partija vrlo brzo završiti remijem. Mislim da je možda najpraktičniji potez top g1. Na top h6, top g2 ovi razvojeni pješaci zapravo ne bi trebali zabrinjavati crnog. Možda je g3 bolje, pa na top g2, top h6, top f2 i probati ovu poziciju s bijelima, mada i to relativno laki remi. Bijeli će u nekom trenutku kasnije odigrati h4, ali ovo se stvarno drži bez ikakvih problema. Crni je sad ovdje odigrao f6, što je po mom sudu malo nepraktično, iako je pozicija i dalje totalni remi. Top b2, kralj je 6, on je želio držati ovog kralja odrezanog, ali nakon top d2 taj kralj ulazi u igru. Top h1, h3, kralj je 5, kralj d3, h5, kralj je 2 i bijeli sad prijeti na neki način možda i top d1. Ovdje mislim da je najbolji potez bio top a1. Igrano je g4 što izgleda dobro, želi mijenjati ove pješake. Na top d1 taman stiže sa top h2 i gh3, međutim f4 dosta neugodan potez. I sad je ovdje već pomalo teška odluka. Ako uzmete na f3, kralj f3, ovaj bi pješak h5 mogao biti slab, mogao bi pasti, a kralj e6 izgleda pušta bijelom e4, a kralj e4 ne daje ništa jer bijeli ima ove šahove i uzima pješaka na h5. Tako da kralj e6 igrano, međutim sad je pozicija puno zahtjevnija za igru. hg, hg, kralj f2. f5, ovo je zapravo gruba greška, iako nije niti malo očito to. Trebalo igrati top a1 ili top b1 s idejom top a3. Na kralj g3 top a3 svakako, na e4 isto tako top a3 i držati ovog kralja na drugom redu. Problem f5 poteza nije baš očit, što će u nekom momentu bijeli odigrati e4 i nakon f5 će uzeti pješaka na g4 i ovaj pješak na e4 neće biti nikakve važnosti za crnog, neće uspjeti napraviti dovoljnu kontra igru s njime, a dva vezana pješaka će odlučiti partiju. Bijeli igra top a2, top b1 i sad bijeli griješi, a što pokazuje koliko je pozicija zahtjevna. Bijeli daje šah,
a najbolje je bilo kralj G3 sa prijetnjom kralj H4, kralj G5. Tu bijeli čak si može i dozvoliti da potpuno materijal postane jednak, jer ovdje sad ima neobranjive prijetnje. Prijeti top A6 i kralj F5, ako bi crni odigrao nekakav pričekni potez, to ne vodi ničemu, jer bi izgubio ovog pješaka, nakon G4 kralj G3, a nakon top E2 G3 bijeli uzima pješaka, ili nakon top G1, top A2 opet pješak pada. Crni može igrati G3 i čini se da bi to moglo spasiti crnog, jer na top A6 kralj F7, kralj F5 sad pješak na G2 pada. Međutim ovdje nije pozicija obostrane iznudice, već je samo crni u iznudici nakon top B2. On mora ili napustiti pješaka F5, ili ovaj top mora sa idealnog polja E3 na neko drugo. Na E3 on kontrolira E liniju i brani pješaka na G3. I to je jedino polje s kojeg to može, i sad kad napusti, ako napusti E liniju, jasno je da nakon top E2 pada pješak F5, pa je možda otpornije top E1, top B3, dati ovog pješaka, top E2 i top G3 i nadat se da ovdje može zapravo održati ovu poziciju, međutim ne može. Na top E4 slijedi top A3 i idući potez je G3 i top A6 je prijetnja, pada na F5, a na top G2 ide top E3, tako da pješak neobranjivo pada. Crni može ovdje još probati sa top E4 odmah, pa na top G3, top E2, da ne da ovom topu uzmak sa G linije, ali ovdje bijeli ima još jedan rezervni potez, a to je kralj G6. I sad na top E4 prvo odigra top F3 i idući potez je G3 i opet razvlači topa na A3 ili B3 i forsirano pada pješak na F5. Ovo naravno nije bilo baš lako za vidjeti ni procijeniti. Ante je bio na svega par minuta, tako da nije jednostavno odigrati kralj G3. On je dao šah, što se čini logično, jer zašto bi top na drugom redu bio bolji nego na petom ili šestom, ali pokazuje se da je bilo važno kontrolirati drugi red i braniti pješaka na G2. Kralj E7, top A5, kralj F6, sad je pozicija remi. Top A6, kralj F7, E4, ovo je jedina šansa da bijeli nešto napravi. Fe, kralj G3, top B2, crni napada G2 i ako bijeli uzme na G4 slijedi top G2 sa remijem. Top H6, ako bi bijeli pokušao napast pješaka E4 ovim putem, onda crni gura pješaka do E2 i na kraju G4 uvijek ima promociju i uzima na G2 sa elementarnom završnicom i remijem. Tako da bijeli pokušava nešto drugo, top H4, on želi, top H6 želi top H4, a želi možda top H1, top E1. E3, top H1, prijeti top E1, sad je forsirano top E2, top H4, bijeli prijeti top G4, crni igra top E1. Sad na top G4 bijeli bi izgubio partiju poslije top F1 jer E2, E1 je dama. Ovdje bijeli zapravo ima jedan jedini potez koji ga drži u partiji, ali još uvijek stvara crnom probleme, a to je top H5, bitno je na E2 imati potez top E5. I sad je crni ovdje pogriješio, jedini potez je bio top E2 nazad. Ja sam mislio da je čak i ovo već dobivena pozicija za bijele, međutim nije tako. Top F5, kralj E6, top G5 i sad zapravo nije ni bitno, crni može kralj F6, jer na top G4 igra kralj F5. I ovaj kralj dolazi tu na D3 i crni će imati dovoljnu kontru s ovim pješakom i po računalu će uspjeti zaustaviti ova dva pješaka kad bijeli da topa za E pješaka. Tako da to je bio remi, ali crni je odmah pogriješio, igrao je
kralj F6 i na kralj G4 mislio da remizira stop G1 jer na kralj F3 ima E2 i na kralj E2 top G2 sa remijem. Međutim, top F5 među potez, sad na kralj E6 top E5, top dolazi na E liniju s tempom i bijeli stiže pribraniti pješaka. A ako kralj dođe na G liniju, onda isto tako top stiže na G liniju i top sad brani pješaka, tako da bijeli može kraljem uzeti ovog pješaka. I E3 pješak forsirano pada, tako da se crni predao, vjerojatno još pod šokom što je previdio top F5. Sljedeća partija isto tako odlučena u završnici, Martinović-Zelčić. Igrana je D4 skakač F6, C4 E6, SF3, D5 skakač C3, DC crni želi bečku, međutim bijeli igra E3. Nekad se to smatrala bezopasnom varijantom, međutim bijeli u zadnje vrijeme često igraju ovu ideju koju je Saša odigrao u partiji. LC4, B5, LB3, LB7, rukada, C5 i E4. Slijedimo sve nekakvu glavnu liniju. Dama D1, top D1, LC6, F3, LC5, kralj F1, rokada i meni se čini da ovdje zapravo bijeli ne bi trebao imati ništa. Međutim, u praksi bijeli su dobili ovu poziciju, od 5 partija bijeli su dobili 3 puta uz 2 remija crnih, tako da možda pozicija nije tako bezazlena. I to su bile više manje velemajstorske partije, pa možda ipak to nešto znači. SE2, prije su igrali lovac F4, obično pretpostavljam da postoje neke nijanse, pošto će bijeli svakako odigrati SE2, taj potez ima malo više smisla jer lovac je fleksibilan, on može doći na G5, ne mora ići na F4. Top D8, možda ipak top D8 provocira lovac G5, zanimljivo je top C8, s idejom L8, na koji god potez bijelog igram L8 i A5, polako skakaš D7, crni igra na daminom krilu, mislim da ne bi trebao tu imati većeg problema. I top D8 je također dobro. LG5, sad već bijeli ima neke prijetnje, prijeti trenutno uzeti materijal nakon top D8 i top C1. Lovac B6, lovac H4, spriječava zapravo top D1, top D1 i top D8 jer to odmah osvaja figuru. Tako da crni igra H6, zapravo ko da je i to igrano potez ranije. Bijeli L2, bijelom je u ideji da izmijeni ove lovce i da kralja približi centru. Kralj F8, top D8 i kralj E3. Bijeli odmah uzeo na D8 da bi ostavio topa na A1 jer želi imati mogućnost A4. I ovdje je bijeli malo bolji zbog boljeg položaja kralja, isto tako zbog ovog pješačkog lanca i koji ograničava crnog skakača i ima nekako fleksibilnije i isto tako ovi pješaci A6, B5 su istrčali i predstavljaju neku metu. LB7 sklanja se sa SD4, ali sad A4. BA, LA i G5. Tu sam mislio da se bijeli možda treba prebaciti lovca na D3 i početi napada pješaka A6, mada možda je najbolje top C1 odmah topom na C liniju. Saša igra H3, iskreno taj potez baš i nisam razumio. Poslije mi je rekao da ga je bilo strah u nekim varijantama spriječiti motive L4, F4 pa skakač G4, što možete previdjeti možda ako igrate lovac B3, pa onda morate razmišljati, iako i tu na top D3 kralj G4 ostaje bijeli figurom više, tako da H3 mi malo nije bio jasan potez, isto tako i slabi ova polja, ali nešto morate odigrati. H3, top C8 i top C1. Crni sad uzima na C1,
ali to zapravo koristi bijelom jer popravlja ovog skakača. Idealno polje za bijelog skakača je C5. Ako je crni želio promijeniti topove, onda bi bilo bolje da je krenio sa kralj E7, jer nakon top C8 lovac C8 zapravo i ovaj lovac je bolji na C8 nego što je na B7. Već nakon LD7 crni ga želi izmijeniti. Isto tako nakon E5, ako crni odigra E5 on već ima neku funkciju i napada, kontrolira pješaka H3, tako da to je bilo bolje za crnog. Crni je uzeo i sad već počinju neki problemi. Kralj E7, SD3, SH5, G4. SG7, ova provokacija G4 isto mi se ne sviđa, a skakač je vrlo loš na G7. Kralj D4, kralj D6, SE5, napada pješaka. Sad je ovdje Zelčić odlučio dati pješaka. Kralj E7 definitivno nije za preporuku, kralj C5, tako da, ali moguće da je već pozicija izgubljena. F6, SF7, kralj E7 i SH6. Možda na prvi pogled izgleda da je ovaj skakač loš na H6, međutim crni ga ne može nikako uzeti zbog svog skakača G7. Isto tako kad crni odigra E5 onda ovaj skakač dobija polje F5. Ovdje je igrano kralj D6. Bijeli je jednom ponovio, mada mislim da je trebao odmah krenuti sa skakač G8 jer to forsirano dobija partiju. I sad je odigrao skakač G8. Poanta je što ako crni odigra F5, tu bi nakon E5 kralj C7, kralj E3, ovaj skakač vječno ostao na G7, on nema ni jedno jedino polje dostupno. Ni izmjena lovaca apsolutno ne pomaže ništa crnome jer nakon skakač F6 opet on ostaje bez polja. Pod totalnom dominacijom. Inače se smatra da je G7 jedno od najgorih polja na koje možete postaviti skakača i ova partija to i dokazuje. E5 igrano, kralj E3, međutim to ne rješava problem ovog pješaka jer kralj E6 gubi zbog LB3 i pješak se ne može braniti. Zelčić pokušava stvoriti kontra igru na H3 pješaka, ali trenutno bijeli ima dva pješaka više i trebao bi to iskoristiti. Lovac B3, lovac C6, sad možda je bilo moguće skakač H3 malo otpornije, ne znam je li se plaši ovdje možda lovac D5 poteza, jer nakon lovac D5, SD5 ovaj bi skakač ostao paraliziran, a LC8 se čini prepasivno, bijeli može i SH5 i opet krenuti na ovog skakača, tako da je crni odmah krenuo s LC6, međutim LC4 napada pješaka, LB5, LB5, AB5 i sad ovdje Saša pronalazi najdirektniji put do pobjede, skakač D5, kako ima dva pješaka više, pješačka završnica nakon SD5, ED5, kralj D5 je relativno lako dobivena, već sad crni kralj mora napustiti ovo idealno polje D5, na B4, B3 i bijeli kralj ulazi ili na C4 ili na E4, a na kralj D6, kralj E4, kralj E6, B4 je opet crni u opoziciji, isto tako i na kralj E6, kralj E4, B4, B3 bijeli dobija. Tako da crni, eto, kako ima dva pješaka manje mora probati uzeti ovog, ali skakač ovdje ostaje vječno zarobljen i nema izlaza. Kralj E2, želi kralj F1, kralj G2, kralj C5, kralj F1, kralj C4, kralj G2, skakač F4, ako crni proba ovako nešto, onda bijeli promovira puno brže s ovim F4 prodorom i skakač sa D5 kontrolira ovog pješaka, tako da tu je stvar riješena, on je još odigrao SF4, bijeli je uzeo i ove pozicije su uvijek dobivene jer branjeni slobodnjak je najveća snaga u pješačkim završnicama. Sad je samo promijenio tog E5 pješaka za B3 i tu se crni predao jer pašće i G5 i F4 dok
dok se on zabavlja B pješakom. Lijepa tehnička pobjeda Saše i sad je u šansi za medalju. To je bilo isto tako bitan meč uopće u borbi za prvo mjesto, a ovaj kiks Zelčića iskoristio Ante Brkić koji je prešao u vodstvo pobjedom nad Rogićem relativno lako. E4, E5 igrana je Talijanka, nastala je pozicija koja je možda u zadnje 2 godine igrana i najčešće uopće u šahu, ova A4 varijanta doživjela je pravi procvat u zadnjih par godina, igraju apsolutno svi i s bijelim i crnim figurama. Mislim da je ključ popularnosti u tome što bijeli ima neku minimalnu prednost, a crni su zadovoljni jer misle da će to lako držati. Ovo je više manje sve poznato, i L6, F6, nekad se ovo F6 smatralo uvijek dobro za crne jer otvara F liniju, jer pruža napadačke mogućnosti na kraljevu krilu. Danas baš i nije tako, ne smatra se tako dobro, ali još uvijek se smatra dobro za crnog, međutim bijeli su našli način kako da se nose s ovim napadom crnog i igraju na daminu krilu. B4, B5 novost, stotinjak partija crni su obično kretali sa SH5 ili dama E8 pa SH5, taj skakač treba doći na F4, isto tako treba otvoriti put toku, tako da SH5 je najlogičniji potez. Rogić igra B5 i ovo je već mala nepreciznost, SF1, D5 još jedna nepreciznost. D5 obično nije nikad dobro svojim duplim pješacima i ovu partiju će se vidjeti i zašto. SG3, ako D4 ne rješava apsolutno nikakav problem kod crnog jer ova završnica će uvijek biti lošija za njega. Rogić igra dama D6 i to je najčešća postava kad gurnete D5 i skakač D7, međutim ovdje to ne funkcionira baš dobro. Dama B3, kralj H7, Brkić igra B2, ovdje je već bilo moguće D4 vrlo jako. Na ED4 bijeli osvaja figuru, a D4 isto tako ne rješava nikakav problem kod crnog jer top dolazi na E6 i tu se već pojavljaju svakakvi motivi, lovac H6, jedna varijanta koja to ilustrira je AB i top A6 prijeti uzeti skakača, lovac B6, topa 8 i sad kad smo odvukli topa sa F linije i obrane, bijeli već može žrtvovati i uzeti na D4 s prijetnjom dama D3, dama C2 i zapravo ovaj kralj je u velikim problemima. Bijeli igra B2, taj mi se potez nije pretjerano svidio, međutim mislim da je možda bolje polje za lovca A3 ili D2 s idejom igra na daminu krilu, ali Brkić je imao drugi plan, on je želio D4, iako mislim da je to bilo moguće odmah. Svakako crni je ovdje u tolikim problemima da nema pravog odgovora. SD7 i D4 sada, topa E8, topa D1, bijeli maksimalno poboljšava položaj svoje figura i ovdje je zapravo velik problem crnog ovaj kralj na H7 jer bilo bi bolje da je na H8 ili čak i na G8. ED, CD, dama B4, dama C2, evo upravo zbog ovog. ED5 je velika prijetnja i dama C6. Crni pokušava s dama C4, dama B1, ali opet prijetnja je ED5 i top C1, tako da SCB8 je jedino što ne gubi skakača odmah, međutim ova pozicija je bez ikakve nade. Top C1, dama B4, ED5, kralj G8, ED5, bijeli vraća pješake s kamatama, sad ostaje i s pješakom više, točnije sa 2 više. Koliko je pozicija bijelih dobra, zapravo ilustrira linija koju kompjuter predlaže, a to je top G7, kralj G7 i D5 sa prijetnjom lovac F6, sa prijetnjom SH5 i crni ovdje nema zapravo obrane jer ako kralj dođe na G8 slijedi dama G6
potpuni raspad sistema. A Brkić naravno nije žrtvao topa jer nema potrebe za tim, pozicija je toliko dobijena da je najlakše dobiti ju na prirodnim potezima, top B7, SD5, SF5, prijeti na G7, lovac C7, SH6 i crni se predao jer nakon GH bijeli bi prvo pokupio par pješaka, a onda bi vratio ovu figuru i nastavio s matnim prijetnjama. Tako da lijepa pobjeda Brkića, najviše je rezultat toga zbog poteza B5 i D5 od Robića u otvaranju. To i nije bilo baš dobro. I ostala nam još jedna partija, Bosjočić-Kovačević, jedna od, iskreno govoreći, loših partija turnira. Igrana je skandinavka, dama D6 varijanta, S5, bijeli tu ima puno poteza, Plenča je igrao G3, može igrati lovac D3 i H3 i lovac E3 i lovac G5. S5 se nekad smatralo kao najkritičnije. Danas nisam siguran je li to više slučaj jer i bijeli gubi neke tempove sa ovim skakačem, igra u otvaranju dosta puta pa možda to ne garantira toliko veliku prednost. Ovo je sve glavna linija i sad Bosjočić igra H3. Mislim da je prvi ovo igrao Bologan ili prvi jači koji je igrao Bologan i dobio Tivjakova na jednoj od naših liga. Nakon SC4, LC4, dama D4, LB3. Tu je Tivjakov igrao E6 i partija je išla top D1. Bijeli je rokirao i odigrao kasnije lovac D6 i zapravo cijelo vrijeme kontrolirao D liniju, tako da crni cijelu partiju nije razvio ovog lovca i kasnije je bijeli to dobio. Međutim, zato vjerojatno Kovačević igra LF5, on razvija lovca odmah, top D1, dama B6. Iako se čini da je taj lovac meta, bijeli ne može sad to odmah iskoristiti jer na L3 postoji potez dama 5, tako da L3 ne postiže ništa, pa bijeli igra G4, lovac G6. I do sad je ovo igrano u jednoj partiji, bijeli igrao H4 što mi se čini logičnije od G5, bar da isprovocira H5 i sad G5. I razlika u odnosu na partiju što crni više ne može otvoriti H liniju i što nema polje H5 za lovca. Bijeli igra ovdje odmah G5 i to daje neke dodatne mogućnosti crnom, jedna je od njih čak i LH5, dama G3 i sad ne lovac D1 zbog GF6 i zbog prijetnje G7 i kralj D1 crni bi ostao bez figure još jedne, već SD7 ovdje, ali razumijem da se to crnom nije svidjelo jer mora računati stalno na potez LC7, isto tako i možda i top D7 u nekom momentu bude prijetnja, tako da je crni odmah odigrao SD7, želi ostaviti ovog lovca na G6. I sad tu po meni vrlo čudan potez dama G4, tjera crnog na dobar potez, a to je rokada. Mislim da je bolje bilo odmah ili H4 ili mala rokada, dovršiti razvoj. Dama G4 rokada i zapravo jedina poanta dama G4 je poteza da E6 ne ide zbog L6 i dama E6 i onda pada skakač. Kovačević naravno to vidi i igra rokadu, L3, dama 5, E6, top D4. Moguće da je ovo bila poanta bijelog, ali ovaj pješak na A7 zapravo nije ni bitan. E6 i ovdje dolazimo do jednog strateškog problema kod pozicije bijeloga, to je lovac na B3. On je potpuno beskoristan, apsolutno ne služi ničemu. Top A4, dama E5, ovdje je već crni mogao možda dama F5, mislim da je to najsigurnije. Promijeniti dame i ući u čisto bolju završnicu. Iako je možda i dama E5 prvi prijedlog računala. Rokada, sad problem poteza top A7 je lovac C5 i ovakvi šahovi ne donose ništa. Tako da bijeli se odlučuje za rokadu. Sad je ovdje crni imao nekoliko poteza.
Možda najprimitivnije izgleda A6 da jednostavno obranimo tog pijuna i izbijemo mogućnost uopće uzimanja. Druga mogućnost je LC5, meni osobno najlogičnije, na LF4 dama F5, ali ovdje morate računati na nekakve poteze kao što su top A5 i sad na B6 bijeli ima LC4, pa ne možete uzeti ovog topa jer ćete ostati bez dame. I onda ovdje morate već dama C7 malo profiniti stvar i možda vam se to čini prekomplicirano pa jednostavno odustanete od toga. Mada crni, potez koji je odigrao crni isto nije tako jednostavno, on igrao SB6. Top, lovac F4, poanta je na top A7, lovac D6. I sad bi bijeli morao dama G2, pasivizira damu i crni želi nešto. Ovako SD5 je zapravo ubio bijeli napad i ovdje top dolazi na E8 i sa odličnom igrom figura. Pa bijeli igra LF4, ali ovo mijenja dame, dama F5, top A7, dama G4, HG4. I ovo mi se čini kao prvi kritičan trenutak gdje je crni mogao puno bolje, igrao LD6, a top D4 izgleda dobijeno zapravo, jer nakon L3 ovaj kralj zapravo se čini da je već u nekom matu. A na S2 top E4 visi skakač, ako ga branite E5 i opet će pas na G3. Isto tako na L3, na G4 postoji vrlo zanimljiva mogućnost za crnoga, to je top E3, Fe3, kralj B8. I sad na jedini potez koji na izgled ne gubi materijal, top A5 slijedi LB4 i crni ne samo da vraća materijal, već ostaje sigurom više, pa bi ovdje bijeli morao igrati top A3, ali ovo je jedna vrlo ružna pozicija za bijele. Tako da mislim da je top D4 bilo puno bolje od LD6, ali i nakon LD6 crni je bolji. LC7, igrani su ovdje neki potezi, eto, bijeli mora ovog topa vratiti nazad u igru i pokušati uzeti polje C5. Sad nakon SD5 bijeli nažalost mora dati lovački par, ali bar se riješi ovog glupog lovca sa B3. Top D5, SC5 i ovdje stvara neku kontra igru, na primjer na LC2 top C1, lovac G6, top B3 visi pješak na B6, SA6 je isto tako prijetnja, a top D1 ne rješava ovaj problem jer bi bijeli ostao bez kvalitete nakon ove varijante i vjerojatno izgubio partiju. Tako da crni isto tako mora biti oprezan, igra LD6 i tjera ovog topa na C3 i zapravo izbija mogućnost top B3. I sad polako tu crni popravi položaj svojih figura i još uvijek je jasno bolji, međutim uskoro ćemo doći do kritičnog trenutka koji počinje zapravo s ovim potezom top A4, ovdje se crni crta na taktiku. Bijeli igra top C1 i sad već prijeti top B6, top B6 odmah nije bila prijetnja jer bi ovdje zapravo crni još uvijek ostao s kvalitetom više. Međutim sad nakon top C1 crni više nema tu mogućnost, a i izgleda da je taj motiv top B6 potpuno previdio. Igra F5 i bijeli je to primijetio, međutim ovdje zapravo igra neprecizno Gf5, ali razlog zbog kojeg je Gf5 neprecizno je na neki način nevjerovatan i teško shvatljiv i teško vidljiv uopće ljudskom oku. Ovdje je bilo bolje top B6, nakon kralj B6, SC5. Za početak treba vidjeti da ovdje jedini način na koji crni se može spasiti je potez top B7. I nakon skakača A4, kralj A5, napasti ovog skakača i tu bijeli mora SC5, top B2 i sad LD2. Poanta je što kralj B6, SA4, bijeli osvaja kvalitet, pa crni mora ovo.
i ovako vratiti kvalitet, međutim pašći pješak na e6 i na g7 kasnije bi moglo pasti, tako da vjerojatno je bijeli ovdje dobijen. Ono što se dogodilo u partiji je mala nijansa, međutim razlika je velika. Nakon gf5, lf5, zapravo da je crni, mislim da je ovdje crni uvidio ovaj motiv, jer nakon f5, f5 bi bila više nekako u stilu pozicijona ideje f5 poteza, ali tu je to b6 još razornije. lf5 dobar potez, to b6 i sada je crni trebao vidjeti tu jedinu obranu, ali to nije bilo lako. Igrao je kralj c6, to b7 sada ovdje je bolje jer nakon sa4, kralja 5, sc5, kao i u prethodnoj varijanti. Za početak pješak na e6 je branjen, a puno bitnije je crni ima vremena da stvori ovog udaljenog slobodnjaka i dovoljnu kontraigru da realizira partiju. Zapravo može možda i sa kralj b6 ovdje krenuti, pa na sd7, kralj c6 i tako dalje. I to bi ga još održalo u igri, ali to b7 nije lagan potez i on igra kralj c6, ali sad ostaje sa dva manje i isto tako ova tri vezana pješaka se čine nezaustavljeni. Top d1, top b3, ovdje još koristi nekakvu konkretan položaj ovog skakača na a4 da stvori neku kontru sa h5 pješakom, međutim to nije dovoljno jer ovaj skakač ulazi u igru. L6 na izgled vraća jednog pješaka, međutim bijeli aktivira kralja i vraća ovog pješaka na e5 i opet ostaje sa dva više i sad je pozicija relativno lako dobivena. Marin je ovo još i brzo dobio iskoristivši položaj lovca na c4 i kralja na c6, zapravo c liniju, sf6, kralj d4 i top d2 i sad ako kralj ode na c5 pada top, tako da ld3 je forsirano, međutim sad će i lovac pasti jer prijetnja je sf2, a i u najboljem slučaju za crne pašće pješak h3, tako da se ovdje crni predao. Veliki previd pred kraj vremenske kontrole je zapravo odlučio ovu partiju i čak i nakon tog previda zapravo i top b7 ga još spašavalo, međutim to je bilo teško za vidjeti. Hvala što ste gledali ovo i vidimo se sutra u live prijenosu.